sem DASO in Robela Zarus Nasochto Šicko gula po prim mojej porijadne roboti, ki sem robela v Pokrajinskem sekretarijatu za izobraževanje, znanost in kulturu, po tem Miroj Kajnju gula v kulturno-prosvitni zajednici Vojvodini, kad je prestala z robota v kulturno-prosvitni zajednici Vojvodini, eh, teddy bitvorene taka moždiva, da bi se osnoval zavod za kultur v Vojvodini. Šesam gula na robotoch všetkých druhých zajednícoch. Koordinovali s, dla som aktivnosti družstvo za jazyky e, na ponad 6 jazykov. Boli také, jak družstvo za ruský jazyk, 24 združenia. I vše Miroň e, Kaňuk, jak sekretár varil, že ty budeš teraz na tých robotoch, na tých aktivnostoch. Ja to zešne robila i rozumíš, že som vše bar starala, že by sme i otrimali i robotu družstva za ruský jazyk. Jedno od keď e, Gavril Koljesar i Ljubomir Medješek pošli do Kanády. Ostal materiál i miran Varažan, evo citara družstvo za ruski jazyk, nije zabuc to tu aktivnost i dalje otrimo I to tak času načas čas, u čas Ja i teraz techničný sekretar tak povez starom ali mi i dalje i Mame koordinaciju društvo za jaziki, literaturu i kulturu. Teraz znam predsjedateljka dr. Virđenija Popović sa Rumunskog združenja. Raz, dva raz u roku še si na napravimo program roboti i s času na čas aktivnosti aktivnosti u oblasti kulturi, jazika, to, to, ti oblasti za ktori ja Evo, cali tako svoj robotni čas, a i pozarja da ovo še angažujem, kjer možem. Ja prebáďte, pochodným zo Srimu, ja nemôžem dopúštiť, že by u srimských mestoch nebolo na po rúsky. Ale keď sme, jak šlený za rúsky jazyk, počím dušto za rúsky jazyk malo, malo svoje podružnici, a teraz má sekcii, kde sme zadurkali, všazí nám v školoch bolo otvorené, Pa gdje ste vi hvari? Pa mi smo imali nekad nastavu rusinskog jezika. Znate, mi bi obnovili kad bi pošli do Šidu, do Novohora, Hova. Ali znate, mi nemamo nastavnike, nemamo mužbenike, mi reku, sve imamo. Tedi zakonči, katedra, za katedri naša profesorki i to u stvari bol fahovi kadar, a i učiteljki mogli vojiti do klasov i prepodavati ruski jazik jak vyborni predmet. Toto so išće jak dosihnuce že po priporjadne i nastavi Rusko jezik, ako je resture i porena možljivost i učevanja jezika jezik, jak bi borno predmeta, ali njeljem ruskoj, ali i jezikog nacionalnih zajednicog u Vojvodini. mnjevar je bar zmilo, že u tedišnji čas u pokrajini isnoval pokrajinski sekretarija za prava nacionalnih manjina, magister Pamel Domonjibur sekretar. Zevon za Durkal, ostvarim i vše išli ljem jedno za s Ja, moja malenkost, ja tako jaz nikda nije dorkam perša, ali je vše sotrudnik, i čito bol Miron Kanjuk, či Pavel Domoni, šazi nam otvoreli zveri. Zadumaj se sebe, že to nikde na Švece nije, že postoje nastavni plani i programi za ruski jazik. Profil nastavno o kadru, učebniki. Mi u Vibornoj nastavi, bar spozekovni, zekovni, doktorovi Jakovi Šiosovi, že napisal, tri učebníky za peršu, druhú, trecu, štvartu, pijatu, šestu, sedmu i osmu klasu. To ti učebníky še i teraz hasnuju. A prave toho roku našu dva profesorky do znovu osadu, Ole Jakovljev i Ana Marija raz napisali novi Inčovali sme im i mi toho roku i uvedli i nové pripoznanje s menom doktor Jakovky Živac. Jako še kšitsko tak odbývalo, kroča i pokroča, ali je, možem povedati, uspišno. Ja ću vam ne odpomnim toto, že mi u ruskim jaziku možeme, napriklad, organizovati i učovanje rusko jazika u 32 školu u Vojvodini. To veliki zdobutok i to teraz, to, to ti zdobutki i teraz u Skupštini Vojvodini, že še. Ravnopravnost ruskoga jezika odremuje po pri, razumiše srpsko, mađarsko, slovansko, rumunsko, rusko, iz tega je tudi hrvatski jezik uveden, Uvezen, hej. hej, že šešitski dokumenti objavljujo in po ruski, v službenih hejce novinok, že se odloki, znašni stanoviska terašnjih hejce kompetentnih v pokrajini prekladajo in po ruski. To, to veliki zobutok, a toto to so bar značne za društvo, za ruski jazik, že še literaturni ruski jazik i u tih oblastoh dalje unaprezuje. Hejže, i u medijov mame, hej, eh, hasnovanje ruskoj jazika u školah, ali i u prekladateljni službi Skupštini Vojvodine. Znaczna vaša uloha u otrimovanju rusco jazyka, literature and culture and umetnostic i u našich u Horvatski, ehk ohject. Možda se nam vidi podes. to tu, že ostatnje 26. srcnu sa ruske školom mali u Vukovare, u školi Antuna Bauera i u Petrovcov. I ke sam še ozvala u direktorovi, ta sam už pa mi reku došli u posetu. Znam, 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 vi ste nam doneli rusinsku čirilicu, reku, to je naš reku rusinski jezik, bačko sremskih rusina, naši učbenici, opet sam vam knjige donela, e, to je jazik na ktorim se nastava otrimuju Petrovcov, u Mikloševcov i u Vukovare. Mame vredni dva učiteljki, Lesiju Mudri, mame e, Natalku Natkovu. Z njima se truzujeme i u Ramikov aktivu nastavnika ruskog jezika. E, Već e, zdobutok i tođe, co ja vše nadpominam, že ište počas Juri Vargi i Mačiča Novi novoj osnovani aktiv nastavnikov ruskog jazika, že še nastavniki mogli sretnuć i poradit će i o učebnikoh, i o nastavi, i, i nas o mreži ruskih škola ja, Kad imamo mi, znači možljivo se trice školov, to je jedna mreža škola, u Novi Morahove, u Bačke i Topolji, u gospodincov, u Bačincov, u Bikiću, Berkasove, a u Srimskoj Mitrovici ali je i u Verbaše i u Kuli, to, to, to veliki zavutak. So u Subotici, gdje to relativno čast pove svoje že, je školjaro, za je zmenje i tako ženje, treba njihovo obinjovat, že še nastava zašela, Nataša Grunčić e, zakončila svoj robotni staž, od, p, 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 pošla za Subotici, ali je, evo prišla možda i se obnovelo, to tako i u mm. drugih štretkov. Ajaj. Evo Hviljkovo, napriklad, njed, nije nastavilo ruskog jazika u Srimskoj Mitrovici. U školi je on popoviš direktor, ili nam mi nećemo zatvoriti, ako ima na na mađarskom, na ukrajinskom, nek se prijavi jedan rusinski učenik, nada kolesar će mu predavati. Hey. E, Baros pri, znači, prijemna zeka, hej, se. prijemna zeka, že direktore u školoh nam še otveraju zveri. I tu treba podzekovati školske upravi u Novim Saze, za e, školske upraviše na dopoljnjenje financine dozeljuje nastavnikom. Že vi u Novim Saze imamo ponad 19 školoh ruski zeci, dva učiteljki obihoza hoza i to ti školi. Tak to slučuje, že u Erbaše je tri školi, že Slavica Malijova otrimuje, ona ma pona 60-70 školjarov prijavenih. Mm -hmm. Nješitski zeci možu prihoziti na zmahanje, ali oni še nau, naučaše po ruski. Varim, i, i u Gospodinco, kad smo zadurkali na zveri tam Planinki Bakurski Voltedi e, e, suprug direktor. Kako da ne vari? Pa evo vlada Salonski iša u školi, je on tam Vlada i teraz nazbera, ruski djeci i nastavnica Ana Marija Rac. Rad do tižnja pojde do gospodinca i otri to, to tak sistemski zre, zredzene, že šitsko u porijatku. I treba času naša zorganizovati. Mi dušto za ruski jazik organizujeme literaturni programi, rižni promociji knjižkov i na odbitujući spo sposob našo členi društva še angažuju i nadpominaju že evo u ovoj školi je rusinski jezik, znate mi smo uspješni na takmičenje tak. I, i toto že co so veliki zdobutok že še u kalendare zmahanjoh nahozi i ruski jezik, Počinajući od društva za srpski jezik, Zmahanje na, na mađarskim jaziku, slovatskim, rumunskim i društvo za ruski jazik, literaturu i kulturu u kalendare, ministerstva, prosviti znači, to, i to každe. Vi, to je To nas tak odredzeli, že mi, jak društvo za ruski jazik, organizujeme to ti, to ti aktivnosti kolo prijavljavanja školarog, kružne republične zmanje. І же нам ще що. Хто кончив, то то ви кончали? Совар з велика, великий здобуток. Ми маємо ще в міністерству, ще міністроє міняю. Але доктор Мілка Андріч, Тіана Глушиця, Ліліяна Петрович, там є співробітники, Так як то яки робила зараз у секретарія, то ти можеш все за дуркас, розумієш до того, до того, до того питання, гей сей потолку. so mi i porazeli, so že, da u okay. so možina nadpominala da razvijeme v Heresture, školjara gimnazije gimnaziji s e, pripoznanjem Janka Olejara. No, ne lje, da lje, mi do, so z dozeljujeme znači pripoznanje z so zmenom gimnaziji, a porazeli smo se že školjarom, r, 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 uče po ruski u štvartej i u osmej klasi, da vam je pripoznanje z so zmenom Slavka Sabadoš. Mm -hmm. toho roku sme, jak som pomla, uvedli i pripoznanie so zmenom doktor Jakovke Keživa z našej hey, restúre zo Makovského hey, ale je doktor Jakovke Keživa učebníky i v úbornej, ale i uporiadne nastavi so jeho menom še i dalje ich i, so, i, i jeho supruha Magdalenka to ti učebníky, ktorý on napísal za, za naoše. Teraz je mnoj že sme prave tých dňoch to mali Hrvatsko aktivu vihovateljko, so isto od tih aktivov, znači aktiv nastavnikov imamo, aktiv vihovateljkog, da smo še porazeli, pa glavna vihovateljka Nataša Nastasić, Mame mi i našu seksiju društva, u kjer sture smo še porazeli, dozeljime pripoznanje za zmenom vihovateljki Irini Rot. Pred 120 roka, mi to už prešlo 123 roki, u Ruskim kresture vihovateljka za zmenom Irina Džunja, a Irina bila vihovateljka, prave tota vihovateljka, Irina Rottora Tiser, 1902. roku u do dobila certifikat, ja vidjela to papir, diplomu, že može robić za zesmi, to bila u Mađarskoj državi, a je ona u kresture učela po ruski. Vula odata rot i Miše porazeli že buze me dozelje pripoznanje s so ozije To zasluželi vi u Keresture pošle i 120 roki u Rijadovo organizuje preškolske. Društvo za ruski jazik i literaturu porijadi naš čivitelj sajmu knjiško u Beogradze u koordinaciji da kada i sami se i predstavljace svoje vidanje. Znači, društvo za ruski jazik i literaturu Uh... Prek pokrajinskog sekretarijata za kulturu smo bih hozeli vše. Kad bol Pavel Domonji, vedi drugi teraz, a Andor de... Znači to od tebi te. te. počalo to do dovidavatelstvo? Od Pavela Čivskori? Dovidavatelj na dijalnost postoji davno, po studiju Rutenika višla už takoj posnovanju, 74. a 5. roku. Pješe to bih hozala po ruski, jak tvorčos. Tri na zroki bih hozala tvorčos, ali je već naša profesora na katedri, kvara i to bude studija rutenika, so bar skrašnje. ja nijemam tu prikladnika, ali je studiju on rutenum bula perša obrazovna institucija u starim kraju naših rusnasov, takže potim toto pot, to nazva i názva iďa To hlašník e, duštva za ruský jazyk vychozí každý rok. My teraz pripravujeme sedmu naukovú naukovú fachovú konferenciu i treba, že by vyšlo 31. číslo. Už máme ponad z referáti. Ale duštva za ruský jazyk má i druhú svoju vydavateľnú diálnosť. Vydavali sme predškolského vychovania. E, slikovníci, ja i nadpomínala tam Misenka Papukova, ktorá tam bola, e, Natáša Holubova zo Jurovela e, v preškolskej, tá sme vydali jej knižky i, i druhých sme, mm. i drugi, a sotrudzovali sme i na vydávaniu slovníkov, keď doktora Mač Richtal Dobre. na katedrii, takže i to tí, i to tí oblasti popolňujeme a máme i Avtorih, ja, med drugim tudi mojih avtorskih knjig, šitskih talitov, je šli v Uramikoh, društvo za ruski jezik. Avtorka Irina Papugova. Profesor pedagogiji po pohodzenju s Bačincov uložila veljo trudu do ovih ljedovanja i zazberovanja istorijnih materijalov na osnovi kotrih možbulo stvorit jasnu i dokumentovanu sliku o tim tvorene u kulturi prositi Rusnacov u Bačincov pre 8 deceniji je i pripadla i za slo za snovanje edicije odnjate od Zabuca u Ramikog društva za ruski jazik, literaturu i kulturu, u kotri po te objavljeni 13 naslovi, a preloženi rukopis Mabuc šternasta publikacija po šore. Autor tih šurikoh i na zavod muši pohvaliti zvitirvalost i inki papugove i usilovnost soh že bi začuvalo od Zabuca, toto to co tvori identitet ruske nacionalne zajednice na prostoroh Bačkej, Srimu i Slavoniji. Jak mi pri pisanju tih prosviti povahale učitelji Jakim, Olejar, varhanje rekao, hajde ja pisat tu ci palje ruski slova, ta sebe poviberaj. Tak mi pa nosec Roman Mis bar spomohao. Pa nosec Mis še čuvstvovali jak Bačinski žes. O pani matka Irinka me rosla u uh -huh. i ja mam meno po Irinki. Tedi še u Bačinjcog kreseli do sedem Irinki a kad bol pa nosi mal Mironja, ta da sjede nas Mironjove. Mi Miron je Rinka i moj brat. Mironji i Rinka Stracenoho, Mironji i Rinka Tormovo, Mironji je Rinka Kordesarovo. Puli po dvoje od djeci Mironji i Rinka. Naši rodići bar spočitovali crkovni život, a žitoti, a žimena. Tam i pa mis, u svojoj veljki monografiji, ktorom on ma, ja ga ja, zovem, mam teraz s oželjenim za zaokružel ktori to 27 svjašćenjiki služeli, abo u baščincoh. Ja bi, teraz bi povam jedno slovo, obsluhovali. Znači služeli kad bivali, a opsluhovali kad robili u Bikiću, Verkasove, u Mitrovici i prihodzeli otrimova službu Božu ali su najhlavnijše vjeronauka šef še učela. Išće u tih knjiškog sam prečitala že predsjednik školskog odbora je sveštenik e, Srpske pravoslavne crkve, Zamjenik predsjednika je sveštenik Rusinske grko-katoličke potpredsjednik školskog odbora. Až u školskim odbore boli našo svjašćenjiki. I evo, ja kratki biografiji, imam e, 20, e, za trok našli fotografiji, a za tih šitskih, kratka biografija imena šitskih panosak svješćenjikov. Obačincov, hej. Hej, hej, popri tih troh knjiškog Moja, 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 moja zada zadača bula, hej, jak što mi še Janko Olejar i tam i to ti za skuli, uh -huh. Stevica Starčević, Milan Berovnja, bo tedi bula medziopštinska zajednica obrazovanja starali o tim, že bi gimnazija. To mi, mi še bar zna hozeli i do pokrajinskih po zezme zadruka, ali kako to rusili da vi nemate gimnaziju, pa reku niste nam osnovali. Biće sve Irina, doktor Jan Kmešte, di bol zamenji pokrajinskog sekretara, mm -hmm. kad mi u Bačkim Petrovcu máme pejdeša druga gimnaziju, otverame. A boli také zakonski predpisanja, že že gimnaz, zelenia gimnazii mohli buď príť jednej školy. Takže hey, še hey. gimnazia u, u, u Erbaše prispoda i prilapela bi prilapela vidvojeni od zajedenja u Kerestovski. S tim, že sme mušeli ima troh profesoroh, mm. eh, dr. Julijan Ramaš, bol Mihajlo Mudri, bol eh, profesore profesor Ahevti, drugi profesore prihozeli zos os Verbasu, Musović, Radoman Perković, profesor mm. oni prepodavali a jedna čas i treća čas boli profesor nastavniki, nastavnici Herbut stvara. Femka hej Hudakova e, Jakim Sivč prepodavali Ej. hej to tirvalo tirvalo 7 roki dok se nje vybudoval e, budinok bo uslovije boli takie že se može objediniti a že zakonski predpisanja u pokrajini prinješeni prinešeni že mogu se objediniti osnovne i srednje škole mm -hmm. tak bolo i u Keresture boli tedi direktore Malacko to ti u Keresture e, bol obrazovni centar i osnovna škola i gimnazija so internatom, co še mi bar se šeli, bo v tedišnji čas veljo školjare iz Mikloševcov, iz Petrovcov, uh -huh. to bolo osnovne uslovije. Doktor Milenko Nikolić 16. maja 1976. roku poklada kamen temeljac, a u židu so roku 22. Uh, decembra Nikola Kmezić, predsjedatelj vjesnešnje i radi, otvera to tu terašnju školu i budi na A mojo, jak pedagoga, bilo zadaće, že bi o tim napisala. Ta ja napisala toto knjišku, još mm -hmm. dvojazičnu, okay. da vam razvoj i te šitsko to, tu mi mm -hmm. znašni recenzenti bili, knjiški, aži profesor, što sam už pomla, Julijan po on v tedišnji čas Bul pomostnik direktora v Keresurske šoli, odnosno gimnazita Šički to ti prilovi, ki sem tu pohasnovala v JOF-ju in Oki Bulju, in spiski nastavnikov in, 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 to je dokumentacijo. In, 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 izos fondu e, republiky som dostala finančné sredstva tá je vo bišla knižka teraz iný znaký spôsob 100 boky po serbsky že bi serbský oddelenia inštitúcií hejtce že pôjde a toti druzí išť sto po 120 boky po po rusky s ilustráciami som bar varz že tu vedie fotografii vedie fotografii direktorov školah hejce. napomnim, že šitsko po ruski, ali je to, to su se najhlavnejše poved, že keď počinali z gimnaziju, sme mu šeli pisa, uloga i značaj srednjoškolskog obrazovanja u kulturnom razvitku Rusina. Co to znači teraz mas gimnaziju? I u mojoj knjiški to tekst i dalje i po serbski osal, že co to znači osnova gimnaziju, co ona doprinoši To nám bolo opravdanie. Teraz ste zdobili a dopomohli, že by Rusnáci mali. Či domáte, že Nieška najskašije situaciji Rusnaci s vidom i togo što do i čito na dobre hasnoju. Pa znam, na no, je to tako bila knjiška vidrukovana šitski do jedan školjar od perše i po štvartu klasu dostali dostal to tu knjišku. I oni ju dješnje prijali. I teraz da vam je nagradite, ja še vše postaram, bi im za pojednu knjišku. I ja im mi nadpomnu, že ja občekujem, že še medzi našima prosvjetnima robotnikami zaž zjavi dah to, že napiše dalje o rozvoju u školi u Ruskim kresture. Bo terašnja, na direktorka, ona hodzi, po velikih rižnih institucija u, u Evropi. Evropska unija otvorila zveri. Mi tedi boli do zavarti. Znači, a ja, grusnaci idem u zakonski predpisanju tu Republike u vodini Republike Srbije, to nam bar zmilo i mi tak poz otvoreli zveri. Hej, se, išće to, co so mi, mi, je kuznje pravo. Že sme... Napríklad, sme nadpomli, keď sme boli v preškolskej ustanovi, restura, že Zoske Restura še vyseljalo značné číslo Rusnácoch. Do Kanady, hej. Že sme nemali moci, i to ti osoby tam, našo intelektuálci, nevytvoreli možnosť učenia ruskoho jazyka u poriadnej nastavi, abo u preškolskej, Nie, ani jedno udzielenie. Ja nas zdawała, że może być w e, tam zacznie W Toronto tam u, u tych konsularii gdzie Pavel Robert Magoni, Czy wypatra. i także nas i próbował łubomegdzie się. U jednej szkoły, w popołudniowych Mali malimi i Makajową nauczycielkę i Woźiancowu. Mi mamy i teraz narodną hey. uczytelkę w North Balderfordu w klasie to Dzilka, te i naše i Marina i nađ Zlati, Vesna Fa, ona rodna, rodna učiteljka. Ona s času na čas, će otrimuju za pojedni programi narodnostah, ona až i do ruskih suknjog obljekala, ljubica nje radi ova šila šmati i posilala. Ali je to to co najhlavnijše, to ta mac, zlata nađ, do kufroh, pominjema me penježi za poštarinu. Aha, ta ste tamo. i teraz posilame Ta, Tak to prize za skanadi, ona mu položi do kufrika i omali mali čas bez navrži. I Rinko, sihli knjiški Mi do kanadi. Mislikuje na Viber i poštarinu. Že najostava to ta naša ruska kirilka Dobre. i naše ruske pisane, drukovane slovo. To žada može prečitati i pisni i pripovetki. E, mi nje pretarujeme, znači mame narodnu učiteljku Vesnu Fa, ali ona ima i šestru, i dzivčata, i poznatih, oni na... E, oni imaju ažicali spisak tih naših Rusnaca, Čula sam, da mi teraz jedna knjiška mm -hmm. o rusnasih. Ali mi barz nje pravo, že Znači, nije bilo možljivosti, to bar za ljeki kraj, znači se, to trebalo ej, 200 km privoziti djeci. Oni mali pikniki, mali drugi shodi, ali še porjadna nastava po našoj sistemi nije vitvorela u Kanadi. Mnje bar žal, to kresturski žitelje nije zasluželi tak, nije predlužiti svoju rusku bešedu na urovnju školi. školi. E, nastavi, hej, se, že bi bila jedna učiteljka, učela ih djeci i že bi povedala, evo, mi u Kanadi zakončili osnovne obrazovanje i po anglijski, ali smo mm. hodzeli i vibornu nastavu, kad smo mogli tu u, u cijelej Vojvodini i to tu jednu hodzinu na, po bol, tim modelu. Naj bi, naj bi bilo. to bilo zdohadnik, naj bi bilo to zdohadovanje tim generacij. našim, ej. že to to, co mame tu, ej, že bi smo počitovali, primali še i pestovali ej, toto. Ej, bo, bo da... kad pojzeme inze ej. Hey, tu mame U tih odzeljenjoh, tu u Mikloševcog, Petrovcog, Vukovara i, i pestujme. I i dje, u tu blisko i tu i možeme i I, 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 hej, i, so I oni so nastavnju učiteljki, učiteljki, oni šveni aktivu nastavnjikov, sredna sretnuca školog prihoza, družime še posilame knjiški, oni veljo hasnuju veljo naše učevnike, no oni imaju svoju ce programu, ko i robja, ali pišeme po ruski i nje dame, dosla Irina da kaže da se rusinski piše Čirilicom Rusinskom rekao da zato smo i, i knjiga. Se da a teraz je sretnu sa ruskim školom i Rusnati Bauer, je, Bauer, direktor školi me pričekalo, on zna, že e, mi smo pretim mali skatski e, za stretnu da e, kaže jeste, jeste i knjige smo vam donijeli u biblioteku na našem rusinskom jeziku podarovali miše, mame, miše c'sime, miše Co, co podarova se i se. Irinko, zdravi se, ste boli nješka host u Ruskim kulturnim centrum, na išće jednih sretnicu i že možemo možem našim patračom že jak to šitsko nastalo i preco i co možemo občekovat Ja zahvujem bar skrašnje vašoj redakciji i to što co sam nadpomla i na početku i teraz je bar zmilo ke sluham emisiji po ruski okremet njovnik na Naš 6 i 15, kaj. že vi za 8 minuti, to od spikerog čita, ja poserpam, šitsko krašnje pohutorice, nikoho ne uvredi se, pohvalice se, odnosno vi realno prečita se to ti visti, še slučeli. Idem nad toto, že vaša lektorka, Danielka Faraže, znate, Irinko, oni bi i vesej napisali, ali ja kad položim točku, da dalje i ne bude. Točka. Točka, ali je vi povedzene šitsko što je to oslučjalo i bar s krašnje, mase krasnih uh, spikerov. A dobro, to už hej, ja gdje. Hej, hej, to ali že, po i krašnje vi do izenja do jutra. To zimaše, to zimaše. Zdravo, moći. Modim.